Brodska bolnica danas. Uobičajena prijepodnevna gužva ispred ambulanti, prijemnih pultova i na hodnicima, jer sustav se polako vraća u normalu. Planiramo se vratiti u ono, nazovimo staro normalno, odnosno ono što je prije bilo. To znači prije pandemije, jer veliki dio bolničkih kapaciteta, prostornih, a i ljudskih, zauzeo je COVID-19. U borbi protiv virusa i u spašavanju života bili su uključeni infektolozi, no i brojni liječnici iz drugih odjela, a u funkciji za pozitivne pacijente bile su dvije zgrade. Sada se stanje polako normalizira, reduciraju se kapaciteti korišteni tijekom trećeg vala pandemije, a COVID-pozitivni pacijenti trenutno se liječe samo na odjelu infektologije. Svakodnevno ćemo korigirati stanje u kojem jesmo, bilo da se trebamo okrenuti prema povećanju tih kapaciteta ili još smanjenju. Nadamo se da će ostati na ovaj način, a u tom duhu smo i organizirali i mogućnost posjeta. Jer su do sada posjete svim pacijentima bile u potpunosti zabranjene. Sada su u skladu s preporukama Ministarstva zdravstva posjete odobrene, no uz pridržavanje uputa. Jedna posjeta dnevno, da posjeta ne bude duža od 15 minuta, jedna posjeta u sobi u jednom trenu, s tim da posjete na ulazu u bolnicu moraju pokazati da su epidemiološke pravila ispoštovana, bilo u tom smislu da su cijepljeni, da su prebolili ili da imaju bris. Najave se na ulazu u bolnicu, dobiju iskaznicu da su posjeta i na taj način mogu ostvariti posjet. Ja znam da je to malo reduciranije u odnosu na ono što je bilo, ali opet u svjetlu ovog što se zbiva oko nas, jedan veliki pomak prema naprijed. Pomak prema naprijed je i gotovo redovno funkcioniranje svih ostalih odjela, pregledi, dijagnostičke pretrage, liječenje, operacije, liječnici i oprema sada su još dostupniji pacijentima. Baš iz tog razloga, kako bi sustav bio što operativniji, brži i dostupniji, pozivaju pacijente da poštuju dogovorene termine. Naime, gledali smo u prvih 5 mjeseci ove godine od 90.000 najavljenih pregleda i pretraga. Gotovo 12.000 nije se ni otkazalo, a nisu izvršene, jer pacijenti nisu došli. Na internetskoj stranici bolnice stoga se nalaze obrasci za naručivanje i otkazivanje dijagnostičke pretrage, pa iz bolnice pozivaju pacijente da za naručivanje ili otkazivanje koriste isključivo te obrasce, sve s ciljem učinkovitijeg sustava, no i kraćih lista čekanja. Gledamo u kojem smjeru možemo kao menadžment bolnice odreagirati, ne bili bi te liste skratili. Tako da moram pohvaliti određene pretrage koje su napravile u biti veliki pomak, kao što je magnet ili CT, zatim holter i na nekim drugim odjelima, gdje smo pojačani i dodatnom opremom i stavili smo dodatne timove ili nabavili nove holtere, pa se ta lista smanjuje. Trenutak je to za podsjetnik da je pravo vrijeme i za preventivne preglede, koji, pokazuje statistika i praksa, često spašavaju život.